Evo, čini se da... Evo, treba pohvaliti skoku dalje zajedno. Pa zatim, u stazi broj 5, pozdravimo Hrvatsku predstavu. Ne bi rekli na prvu, ali evo tako i piše 2.10 za naše bacačice ovdje, a skoku visi sada već na 170. Bela Bankova iz Češke, Low Jump Girls. Da vidimo Frletu na 175, ovo je bio prvi X za njega. Da ide na 175, pokušaj broj 1. Da vidimo, može li biti uspješniji od Frlete, može li odmah u prvom pokušaju krenuti dalje. A spremna je naša Elena Cik ovdje. Za kadete, bisk za kadete ćemo zamoliti opet 15 sati. I u stavčki posljednja u prvoj seriji za Češku Nikol Horka. Vidjet ćemo sada uskoro i službe rezultate, a tamo uspješan preskok čini se Ivana Bujana. Evo ovdje na 3, također odlične stvari se događaju, Elena Cik je trenutačno treća, evo kao najmlađa na 3 metra i 10 cm. Neispravna pokušana, uspio je pronaći ona skoka. Ne bi se naravno ni bunili da ponovno imamo novi hrvatski rekord upravo. Evo, čekamo start na 1000, evo sa 1500 zapreke došao sa 4.42, sada ruši rekord na 4.26, Višnjaka 4.30 i Mančala 4.32. Drobilić i Lakatošlan su jedini ostali. 4.27, to je značajno poboljšanje osobno. I Croatia, third place 250, Slovakia, fourth place 195, and Slovenia, fifth place 190. Evo, nema previše tu ni vremena, već opet čekamo 3000 metara, to nam je u 16 sati, vidjet ćemo vjerojatno kadete i ranije da će ući, pa ćemo ih naravno i predstaviti kao sve što smo danas i radili na disciplini, a tamo je Vis i dalje u kombinaciji, Vis je na 196, gdje je Drobilić preskočio 93, sada je preskočio 196, tako da ona može sigurno još više skočiti, Sarovka Pap je skočio 3.30, tako da evo, još nam i kadeti ne skaču, a kadeti su na 3.30. Lukas Drobilić. Pokušaj, vidjet ćemo, može li se nastaviti ovo uspješno preskakanje velikih visina skoka u vis. Mi hrvatske kadetske reprezentacije.